10 a.m. is ready. NASA CE. NASA CE, go. SMA. SMA is go. SMD. SMD is go. Mission Manager. Mission Manager is go. Propulsion, go. Hydraulics, go. Pneumatics, go. LO2, go. Water, go. Chista poesia. Poesia to go. Range, weather, and clear to proceed. Go. LC, you have permission to launch. Lijep pozdrav svima. Dobrodošli na tribinu 19. po redu Poezija to go, druženje s pjesnicima. Moje ime Sonja Zubović i vodit ću vas kroz ovaj predivan program. Današnji gosti na tribini Poezija to go su sljedeći autori. Prvo ću vam predstaviti dame. Gospođa Jasminka Domaš. S moje desne strane Zorica Radaković. S moje lijeve strane Darija Žilić. Potom ugledni autori, muškarci, jel? Oprostite, cijelo vrijeme se šale. Branko Maleš. Zatim do njega sjedi Davor Šalat i pjesnik Miroslav Kirin. Svima poznati i snažni, etablirani autori. Naša glazbena gošća večeras je Sara Renar, koju ćete malo kasnije imati prilike čuti. Ona će nastupiti prva. U uvodu ove tribine obavezna sam zahvaliti se ponajprije Ministarstvu kulture na financijskoj potpori, zahvaljujući kojoj je i omogućeno održavanje i trajanje, evo već 19. po redu. Zahvaljujem se također svim suradnicima s kojima uspješno surađujem na projektu i svim pjesnicima i publici koja je brojna i ovdje uživo, a vjerujem i digitalna. Svima vama koji volite poeziju. Počet ćemo naše druženje sa Sarom Renar. Sara, budi ljubazna, dođi. Sara Renar je ugledna kantautorica, piše tekstove i glazbu sama. Neću krasti minute na predstavljanje. Ima brojne nagrade, a ove godine obilježava 10. godišnjicu svog umjetničkog stvaralaštva. Pa prepustimo se uživanju. Vjetar donosi kišu.
Kada dani su bez sjena, ja samo čekam da padne mrak. I kada dani su bez sjena, samo čekam da padne mrak. I kada dani su bez sjena, ja samo čekam da padne mrak. I kada dani su bez sjena, ja samo čekam. Si sam dokolu, ja još se spremam. Svaki čas je poseban. Hvala lijepa Sari Renar. Nema te Oluje koju ne bismo izdržali uz ovakav glas. Zaista čovjek otplovi u mislima u neke druge dimenzije. A prva naša pjesnička gošća, čije stihove ćemo slušati večeras, je naša Darija Žilić. Darija Žilić je vrlo poznata i ugledna autorica, pjesnikinja, esejistica, književna kritičarka. Vrlo je aktivna, obiman rad, sjajne stihove. Pa ću ja mikrofon prepustiti da stihovi najviše govore o svima nama. Evo Darija, izvoli. Hvala Sonja, hvala na pozivu i evo odmah ću krenuti sa pjesmama. To su novije uglavnom pjesme koje nisu u knjizi osim jedne. Prvo čitanje. Prvo čitanje nosi zvuk pčela ili crne vitice sa stamenih zgrada, polagano kretanje točaka i zareza u sredini. Značenje je samo na tren dohvaćeno, temeljni sloj koji para tišinu. Ako ćeš uvečer čitati ponovo od lijeski riječi, vidjet ćeš slovo, pa ljepilom spojene krakove porođaja morske zvijezde na nebu, koja je donijela smisao u obliku meteora,
koji brzinom munje pada na tvoja njedra i rasprskava ih. Tijela. Kako je moguće tvoje jedro tijelo i tijelo suho poput lista da leže jedno pored drugog? Pita me netko kao efendija. I ja pokažem mu narukvicu iz Ankare i magnet iz Konije i pustim glazbu sufijsku da mu objasnim. Mora li mladost biti samo pored mladosti ili vrijeme ništa ne vrijedi? Lišće će odletjeti, odnijeće ga vrijes i kosti se osušiti jednom, čak i moje, koje sad tvrde su, a obline se rasprsnu, kao da su iz nara podno halfeta. Svaka priča ima svoje zašto, početak, sredinu i kraj. Samo se u tom kraju bića odvoje i povuče ih rijeka Eufrat na sam rub postanka. I opet je isto, jedrost i slabost u novom obliku. Sada ću pročitati pjesmu koju sam posvetila Dubravke Ugrešić. Šampanj. Odlučila sam. Bilo je kasno poslije podne. Nakon dolaska iz Briža popila sam čad brusnice, spakirala stvari. Ruke niti ne osjećam skoro. Prsti su kao petljike, noge kao štapovi, štrklje. Posrčem, padam, gubim pamćenje. Na vratima su poruke, pišem ih sama sebi da ne zaboravim. Odnesi smeće, pokupi stvari iz frižidera, baci sjemenke pticama, sve. Hranu mi donose dostavljači, više niti ne kuham, niš nenokle. Možda tek krumpir slani u ljusci, zaboravljam ugasiti plin. Moja se svijest gasi, ne mogu ni čitati dugo. Bol u glavi, zvijezdice pred očima, vrtoglavica. Pretvaram se u bolno tijelo, stvar, nisam više biće koje živi kao normalan svijet. Nekad sam kao čudo u labirintu, vidim samo duboke kanale i crnilo ispred sebe. Odlučila sam, bit će sve uz šampanj, bit će vedra, ljetna noć, cvrčici, borovi, mir, mjehurići pjenušca, pjena života odlazi, kao i moje moždane stanice. Ne žalim, ide svijet dalje, zvijezde ostaju. Spektakli se nastavljaju, ješćemo kavijer i slušati Prinsa, baš njega želim, i možda neku klasiku. Ruke su šiljci, bodu meso riba koje leže u podzemnom svijetu. Spuštam se lagano, plovim rijekom u neki samo moj raj, pun knjiga i cvijeća izvan vremena i mjesta, kraj. Evo jedna pjesma koja je nastala nakon prosvjeda samostalnih umjetnika na Gornjem gradu, nakon što sam baš slušala Sarinu pjesmu, znači to je bio protest za veći koeficijent sramotno niskih mirovina umjetnika. Zaborav. I kao da zime nikad bilo nije. Umjesto pahuljica, latice magnolije, blijedo ružičaste, kao stvarnost. Blijeda od sjećanja, ružičasta od pokreta, u prepunoj dvorani vježbanje tijela. Umjetnost se popela do Gornjeg grada. Bacila je cvijet s kose na pod ispred crkve i pustila sunce da je splete kosu u zlatnu pletenicu. I dok šeće sa svojim haljama ulicama, polako se iza uličnih prozora pojavljuju djeca i viču. Dajte soli, jer soli život i postojanje. A umjetnost je prhka kao lomljiva žlica, meka kao ptičje krilo. Putuje u nedogled. Sama. Ona je, pjeva netko, svoja. Ona nema nikoga, nikoga. Jednu stariju pjesmu, Škare. Mogla bih prihvatiti poziv i završiti danas u nečijem krevetu. Ipak ostajem u papučama i u flanelskoj pidžami. Slušam kako mačka ganja kosa i znam da će ptica pobijediti. Tijelo putuje samo onda kad noge rastvaraju se same od sebe, a glava je okrenuta od traga. Noge se šire kao vrtne škare i nitko ih osim tebe ne može spojiti. E, hvala lijepa. Hvala lijepa Darije na ovim sjajnim stihovima. Hvala svima vama i na pljesku i na pažnji. A sljedeća naša autorica, pjesnikinja, čije ćemo stihove slušati, je gospođa Jasminka Domaš. Ovdje je mikrofon. Jasminka Domaš
vrlo zanimljiva autorica, zanimljive biografije i bibliografije. Međutim, kako ovo nije program koji govori i citira biografske podatke, uputit ću vas na to da sami istražite Jasminkin rad. Zaista je impresivan, a danas ćemo se baviti i slušati njezinu poeziju. Jasminka, slušamo. Hvala. Neznanje. Ne znam ili me teško ili lako pobijediti. Ovisi o danu, ponekad o satu ili sekundi. A opet štit je tu nevidljiv, a jak od slova skrivenog imena. Ne znam. Ti mi reci, kako pobijediti čovjeka u kojem je sunce i kiša, rat i mir? Tolstoj je odavno mrtav, samo pobjeda i poraz uvijek se rađaju istovremeno. Reci mi, kako pobijediti onog ili onu čija je kuća tišina, bez praga, bez zidova, bez prozora? Što ćeš srušiti? Što dodirnuti ili zgaziti, kad tišinu u pepeo ne možeš pretvoriti? Skupljači. Nismo li mi skupljači svega i svačega? Oni koji su jedva dočekali da se podigne nebeska brana i za sebe trčeći roditelje izabrali. Nismo li mi oni koji su prije leta nebu obećali da nećemo postavljati pitanja o smislu i besmislu i pristali na predestiniranu bespoštednost onog što će skupljač nazvati svojom kolekcijom dana ili egzotičnom zbirkom bez milosnih zadataka? Na kraju skupljaču ostaje tek fina šutnja da bez Goethea, Nietzschea i Blumenberga još samo jednom pogleda sam u sebe. Ja se inače u svojem pisanju volim dopisivati s pjesnicima, pa makar živjeli prije 1000 godina. Pa tako sam čitala Ovrumijevu rečenicu, sufijska knjiga nije od tinte i slova, ništa drugo nije, već srce bijelo kao snijeg. I tada sam napisala pjesmu Žena Sufi. S godinama srce se umori i isprlja, a i snijeg već odavno nije ono što je bio. Samo ti ničim dotaknut, ni od koga načinjen i neokrznut, svijetom putuješ. I pogledavši kroz svoje nebesko okno vidi ženu i kažeš bićima vidljivim i nevidljivim oko sebe, od nje bijelo srce hoću. Ona ga moli i zaklinje i sve u njoj viče, pusti me, zaboravi me, što te briga kako srce imam, kada za to bude vrijeme i onako sve ćeš znati što mu je na površini bilo, a što u dubinu najdubljeg palo. I otima se za srce onako kakvo ima, ni crno, ni bijelo, ne želeći biti prosijana kroz njegovo sito, ni kao srebro i zaje taljena sa snovima koji se na ugljevlju žare, vene i nestaju. Onda zašuti i šuti i šuteći čisti svoje srce, prelazeći daljine, tonući u neizmjerne dubine, odlazi i vraća mu se. I kad na posljetku njezino srce postane poput snijega, pomislit će, sada je valjda i putovanju kraj, a on će baš tada gurnuti u novo postojanje i ljudi će reći, gle, žena Sufi sa srcem bijelim kao snijeg. Jer ti si. Jer ti si meni, čudnim te putovima vodim, širom otvoriš oči i svijet svoje kraljestva u njima vidim. Jer ti si meni, puštam te da lutaš i da se uvijek vraćaš kući. Jer ti si meni, u sve tajne htjela bi proniknuti, usred sna san zaustaviš i pitaš me ono o čemu ne smiješ znati. Jer ti si meni, slobodu ti dajem da biraš, zbunjujem te, dajem ti i oduzimam, darivam te i osiromašujem. Jer ti si meni, puštam te da se smiješ, voliš, ljutiš, raduješ, strahuješ i zahvaljuješ, da iscjeljujući druge iscjeljuješ sebe. Jer ti si meni, svijest možeš vidjeti i osamu i buku podnijeti. Možeš ostati i otići,
umjesto pobune glavu sagnuti i preboljeti i sud meni prepustiti, jer ti si meni ona koja skrivenim nasadima mojih svetih polja prolazi. I već znaš, posvetio sam te sebi, jer ti si meni. Mihaljevac. Kada siđem s tramvaja na Mihaljevcu, kao da silazim s teškim ruksakom. U njemu je u prednjem džepu objava i otkrivenje, a sa strane, oku gotovo nevidljivo, stisnuo se sudnji dan predviđen za moju i tvoju istinu. Jer ništa ne nestaje, ništa se ne gubi, sve ostaje. To je zapis koji ne nadzireš. Pa nosiš dalje ono što već nositi moraš. I tu, na posljednjoj stanici, podnos ljemena na koje piše Mihaljevac. Hvala. Hvala lijepa Jasminki Domaš. Još jednom vam želim ukazati da malo istražite rad Jasminke Domaš. Zaista je obiman i izniman talent i rad. Evo, a sada sljedeći autor pjesnik je Davor Šalat. Davoru Šalatu isto svi uglavnom znaju jako puno toga. Znamo da je ugledan, nagrađivani autor, da je doktor književnosti, da je urednik Mosta, piše, radi, objavljuje eseje, kritike, poeziju, ali ovom prilikom uživat ćemo u njegovoj poeziji. Izvoli, Davore. Hvala ti, Sonja. Možda najbolje sama poezija, a ne stalno razglabanje o poeziji. Lav pregriza riječi. Pri ruci su ti zanosni lavovi. Izležavaju se na dohvatu tvog usporenog pogleda. Suše krzna natopljena kišom iz neba koja je rasparana njihovim kanđama. Svojom zlatnom dlakom skupljaju svjetlost u strpljive tepihe. Savane pretvaraju u kulise atmosferičnog lavograda. Ljepota ti se pred očima mrvi u nepreciznu priču koja odmata jezike u brkate rečenice. Opismeni se na tom jeziku koji pozlačuje oči, uspavljuje strah. Suoči se s lavom koji pregriza sve tvoje riječi da bi u njih umetnuo sunce. Postani lav, zanosni lav. Sjemenke svjetla. Riječi plešu iznad tebe i svaku moraš spustiti do usta da postane tramvaj, jabuka ili dječak. Rastresaju te njihovi rojevi. Spotičeš se oblutke raštrkane po zimskoj plaži. Svaki ti korak izaziva drugačije slike, pa se zamišljaš kao školjka, vjeverica, snijeg. Uživaš u svome prostiranju preko valova i onkre otoka, otkrivaš mjesto gdje nastaje dan, potom izmišljaš razlog da prevlada noć. U tebi se plete ljubav, pripijaju se obrazi, ruke se love unutarnjim džepovima. I moje tepanje preglasno je za fini zrak koji dišeš, za sjemenke svjetla kojima oči pereš od stvarnosti. Pustinje su tek ulomak. Bili smo tornjevi u pustinji. Sjene koje crtavaju zagonetna slova. Bili smo tišina koja grize tijela. Vjetar koji puše prema unutra. Sada se spusti u raskoš dina. Čekam te ogranut u pješčani kaput. Primam te u pjesmu koja nam klizi po licima. Jesi li već dosegla noć da me povedeš u besani šator? Znam, sve su pustinje tek ulomak našeg srca, krvavog od neoprezne ljubavi. Pernato srce. Spasila si vrapca. Obgrlila ga rukama, kao skloništem pred snijegom. To je tvoj drugi jezik,
na kojem razgovaraš jedino s pticama. Sjatom ždralova iskušavaš istočno nebo koje se saginje do zemlje i s mravima se savjetuje o ljudima i njihovom mraku. S golubovima noćiš između napuklih zgrada i baždariš uši na glasnicama posvađanih ukućana. Samo vrapca si spasila, svoje i njegovo pernato srce koje lupa kao radosni bubanj ljubavi. Papir je žica. I bijeli papir je žica. Brani skok u drugu bjelinu. Pa kad se i ono najbjelje može pretvoriti u žicu, možemo li se uopće voljeti bez iznenadnih povreda? Slijede li ruke žicine namjere i u najnježnijim uronima u drugačije tijelo? Pokaži mi riječ koja nije opletena žicom i napuknut će tamna vaza u kojoj smo usađeni. Pokaži mi riječ veću od riječi, živahnu tajnu, nedokučivu svim žicinim agentima. Hvala. Hvala lijepa Davoru Šalatu. A sad je opet vrijeme za jedan glazbeni dio u programu. Opet ćemo malo opustiti se i poslušati što će nam izvesti Sara Renar. Jedna za Dariju. Ona nema nikoga. Ona nema nikoga. Ona nema nikoga. Nikoga. Ona nema nikoga. Ona nema nikoga. Ona nema. Ona nema. Ona nema nikoga. Ona nema. Ona nema. Ona nema nikoga. Da je kaže. Budi, budi sad, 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 budi sad, budi, budi sad, budi sad, budi sad, budi sad, budi, budi sad, budi sad, budi sad. Budi, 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 Ti si svoja, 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 ti si.
Bravo. Hvala lijepa, Sara Renar. Nadam se da i digitalna publika uživa, kao i mi. A sad sljedeći pjesnik koji će nam govoriti svoju poeziju je Branko Maleš. A Branko Maleš, također ime i prezime koje govori puno, dugo je prisutan na sceni, veliki autor, nagrađivani autor, dobitnik Nazorove nagrade, piše pjesme, eseje, kritike. Također vam svima savjetujem da malo pogledate te biografije naših autora, a sada ćemo uživati u interpretaciji njegove poezije. Izvoli, Branko. Dobar dan. Evo, iz ove sedme knjige jedna malo melankolična o životinjama. Što znači jedno davno ljeto? To je tužno kao sve davno u nekom toplom poslijepodnevu u kojem spava mačka. Evo, bit će ovako bolje. Ajde, dobro. Smjena spola. Ja radim poštara na vrhu. Svi ga vide kao informaciju. Jedan dan on ode u povijest. U jednom sam bio u torbi između poštanskih želja, maraka, svijeta i debelih životinja u galami. Bilo mi je toplo, šareno i brbljavo. Poštar više nije pismo, ja gradim informaciju o onome čega više nema. Sjećam se kad je bio ona na vrhu brijega i svijeta kao sunce i slovo u smjeni spola. Udat će se za divnog čarobnjaka. Onaj koji te voli eksplodirat će bez suze. Svi ste barut. Metafora je nestala u meksičkom sutonu kao ljepotica. Sve je istina. Nemoguće je lagati. Sloboda se sužava kao suknja. Molit ću se za tog divnog muškarca i za usamljenog pojedinca koji je prosječan kao sreća, kao logo bez protekcije. Samo malo. Kupite indigo dijete, ono nije vaše, a pametno je ko tri kćerke iz serije susjede Fanike Jurković, koja nema novca i otplaćuje bratovu vikendicu iz dobrote. Lezbika je bez milosti, mala šara bez identiteta, tuge u igri, seksu, mala šara. This is not a love song. U bijelim puketima tripera sam te ostavio. U trafici ispred koje se gomila 500 tisuća
Kineza i Mongola na brzim vespama. A i moja susjeda Marišić je tu. Kako ste, gospođa? Grade li vam sin još u poduzeću? Svi bi te rado vidjeli, a ja ću te prodati. Od zarađenih novaca kupit ćemo nekoliko tvojih rođendana i sve ćemo ih sabiti u jedan zlatni tjedan. Pa neka gori naše bogatstvo kao ratni film. Što volim biti bogat, visok i lijep, bit ću asistenta filozofskom fakultetu i tu ću otvoriti butik. Rinčice, ostane još malo u trafici. Imaš li dovoljno buketa, penisi su jeftini, nitko te više ozbiljno ne bavi natalitetom, zato je i tripera sve manje jer je aluminij preskup. Zato se sunce smanjilo jer imam 35 godina, nekada, 35 godina i pijem jogurt na balkonu i mislim kako je svijet malen i mislim tko će me sada nazvati i reći Branko ti si glavna uloga u mom životu. A ja mu odgovaram ne sada, mnogo radim, pozvonite drugi put. Kako su lijepi asistenti na filozofskom fakultetu. Pojao sam tombolu, alisu i svraku. Pobio sam zatim 100 butelja bajke jer sam bio mlad. Čisto iskušenje koje pliva kraul. U društvu prašio me, svi su gledali mene. Bio sam beskrajan, kakve sam usne imao. Sjećate li se, gospođo Maričić? Sjećaš li se kad sam ruku gurnuo u zapaljenu televiziju Jasna? Pocrvenjela je i počela mjaukati. Sjećaš li se bijela blagajnica kad si bila sva od stakla, kad si na meni jahala novim autoputom od do Karlovca? Sjećate li se, gospođo predsjednici, kad sam s 9 godina napao Kinu, Mongoliju i Japan? Bože, sjećate li se vi uopće ičega? Nisam baš oteo mikrofon, ajde. Kako da te oslovim? Moja je žena zaspala na krevetu. Televizija se sama ugasila i postala namještaj. Ja sam udahnuo duboko i sada ronim. U takvoj tišini sve uspijeva. Kao munja oslobođena iz najlonske vrećice, mojoj je ženi sjevnula brada. Kad se okrenula, imala je bradu ko Hegel, ko filozofija. Koliko Hegela na krevetu, dao sam joj ruku, ruže i rekao kakav dan. Izbjegavali smo denuncirajuću sintaksu. Nije se zapravo znalo tko s kime razgovara, a tko spava. Bio sam toliko učtiv da je svjetiljka pregorjela. Hoćemo li, rekao sam pokazujući mrak, svjetlo je konačno postalo tema. Nisam znao, napuštala mi je kad se okrenula, kad je krenuo, dakle dvojako, prema iscrpljenoj žarulji. Možda je već postala sveta, možda je negdje već slave kao datum, možda je slana ispod brade, tko to zna, dragi. Vodoinstalateri su bistri ljudi, ali gdje naći tako brzo jednog dobrog, bistrog vodoinstalatera u Zagrebu, koje je ekonomsko, političko i kulturno središte Zagreba, Hrvatske, pardon. Hvala. Hvala puno, Branko Maleš. Pjesnici su impresivni ljudi. Svi, svaki od njih na svoj način impresivan, interesantan, talentirani. Tih 5 minuta je zaista premalo. Ali evo, tako nam je dano.
Ne, vidite, osim toga su razigrani kao djeca. Da, da. Sljedeća naša autorica koja će nam pročitati svoje stihove je Zorica Radaković, sjedi s moje desne strane. Poznata pjesnikinja velikih radnih rezultata i kao novinarka i kao dramom se bavila, ne znam s čim sve nije, ali na vama je da to izučite, a ja ne kradem minute poeziji. Poezija najviše i najbolje govori o nama. Evo, izvoli. Izdvojila sam... Bliže. Izdvojila sam... Malo bliže. Točno pet, mikrofon bliže. 5 minuta. Jel radi ovaj mikrofon? Pravilo. Čovjek mora biti siguran da u ništa ne može biti siguran. Ti si labud. Između ideje i stvari, stvari i ideje su ideje i stvari. One se križaju, umnažaju i sebe i nas opažaju. Gle, ti si labud, ti si krava. Ti si leptir, ti si krava. Vrpca je prerezana, hej, vrpca je prerezana. Probudi se, ne bunce, rastrijezni se, tu je kava. I jezero je tu, i kamenčić je tu. Da ga baciš za krug na vodi, koji se još uvijek širi u svemir, u bezvremenost i ovaj tren, koji traje zagonetno, jer ti si labud. Vrpca je prerezana. Mrziš. Mrziš dvoličnost, lažna prikazivanja, dodvoravanja, podvaljivanja, prikrivanja, beskrajna predomišljanja, odlaganja. Mrziš bljuzgavicu, mrziš kišu, mrziš snijeg. Mrziš sunce, mrziš more, mrziš jezera, rijeke i potoke. Mrziš livade i travnjake, mrziš cvijeće, mirisne štapiće i eterična ulja. Mrziš sentiše, mrziš pop, mrziš rock, mrziš sport, mrziš rekreaciju, mrziš svaku naciju, državu, establishment, birokraciju. Mrziš banke, mrziš poslove, mrziš ugovore i njihove rokove, a ponekad i mene. Golotinje. Što ti je? Što ti je? Ma, što ti je? Brine me. Danima ne govoriš. U što to zuriš? Živjeti ili umrijeti uzalud? Pitanje je sad. Kažeš odsutno. O čemu je riječ? Što ti je? Životinje. Životinje? Skini se. Željan sam golotinje. Ali ja jesam gola. Što ti je? Što ti je? Pažnjom. Jesam li nasilna? Obuhvaćam te. Stežem te pažnjom. Upijam te. I u svom laboratoriju te seciram. Razlučujem. Da te čujem. Da te razumijem. Nemoguće. To nije tamna noć duše. To je samo tamna noć. To će proći. Čovjeku dođe da poludi, jer ne može bez leta i bez ljeta i bez svjetla, ne može podnijeti da je osuđen na tlo, hladnoću i mrak. Čovjeku dođe da se pobuni protiv nagona života. Što dođe, to prođe. Čovjeku dođe da ne nastavi. Kad se zaustavi, tako mu dođe. Jer više nema što da se nastavi. Izgrabi ga strah. Izgrabi ga strah svih strahova.
Što će čovjek ako ne uspije da se probudi? Što mu ovaj razum nudi? Još jedno. Svrha. Vrhu svih pitanja jest svrha. Zašto zemaljska svinja rokče svemirom i liže mliječnu stazu? Može li čovjek doći do odgovora prekapajući po svinjcu? Piše li išta o tome na mome licu? Bravo. Hvala lijepa, Zorica Radaković je to bila. Zapravo ta energija glasa, kad sam autor interpretira svoje stihove, je impresivna. Mogla bih slušati do besvijesti, a vi se dobro držite. I hvala vam na tome. Naš sljedeći pjesnik, vrlo, vrlo poseban autor, Miroslav Kirin, dobitnik brojnih nagrada, autor brojnih zbirki poezije, prevoditelj, pjesnik, pa i aktivista i borac za poeziju. Puno toga. Evo, Miroslave, izvoli. Uživajte. Hvala. Tajna miso juhe. Miroslave, ti si mizo juha, protestant, kriptokatolik, komunist, oguljeni krumpir, nekoliko listova zelene salate, tajna količina džumbira i lude gljive Johna Cage-a. Sve mi je jasno kod tebe, ali samo mi molim te reci kako samo uvijek uspjevaš da ti krumpir malo tone, a onda se opet diže na površinu. Je li to tajna mizo juhe? Je li to tajna svega što jest i nijest? Boris ima mačka Peru. Pero na stolu za kojim razgovaramo. Pero sluša svaku našu riječ. Pero se krije iza zdjele s voćem. Pero na sudoperu motri nas leđa. Pero je nekamo nestao. Pero više nema nagon, kaže Boris. Sjedne na prozor i gleda mačke, kao što bi gledao zrak, kao što bi slušao poeziju. I još, reče Boris, vidi. Pogledah prema prozoru, ali prozora nesta i kuće nesta. Bum, tres, osta samo zrak i Pero. Meni je jako dobro. Mene od ostraga stalno nešto lupa. Netko mi vječito galami na lijevo uho. Nečiji mi dugi prsti stružu kožom. Šamaraju me golim tvrdim riječima, davim se pak za kukuljenim riječima. Meni je jako dobro kad mi je jako loše. Ali to si uopće nikako ne mogu objasniti. Još si ne mogu objasniti sve to što vidim, pa mir nalazim u onomu što ne vidim. Noćna pjesma. Pjesma dopire kroz noć. Pjevaju se pjesme pobjede, jednako kao i pjesme poraza. Pjesme poraza žele biti tiše od pjesama pobjede, zato što im je nekako neugodno. Uglavnom je to tako. Ali do jutra potroše se grla što pjevaju pjesme pobjede. S prvim zracima sunca čuje se samo tiha pjesma poraza. Da. Pljesni. Pljesni rukama ako u njima nemaš ništa. A ako imaš to strašno ništa, baci ga u zrak i pljesni. Ogledo jednostavnosti. Ovako to ide. Digne se rampa i ljudi prolaze. Rampa se spusti i ljudi ne prolaze. Tako to ide, tako to ide, tako to ide. Odgovornost mogućnosti. Iščupao sam mrkvu, priznajem, nije bilo lako, a i odgovornost je to. Mogućnost da s grudicama zemlje cijelu zemlju
povučem u svemir. Ruka za Ivana Kožarića. Ispružio sam ruku i gledao kamo će otputovati. Izgubio sam je već iza ugla, unatoč tomu što sam brzo trčao za njom, no malo poslije pojavila se iza jednoga stabla, ne znajući da sam je upravo ondje radosna lica čekao i ispružio ruku da se rukujemo. I završit ću sa jednom autobiografijom, odnosno bibliografskom bilješkom, s obzirom da je ona na Wikipediji zastarjela. Tko je on? Susjedima je preglasan, a svojoj ženi pretih. U dućanu je grintav, na tržnici zaboravan. U parku je Jane Austen, u supermarketu Knut Hamsun. Na bazenu je nadmen, na nogometnom igralištu povučen. U kinu je nesiguran, u slastičarnici razmetljiv. Kod frizera je sveznajući, kod zubara seksist. Na poslu milostiv, na kuglanju lakouman. Na vjenčanju je nezamisliv, na pogrebu revolucionaran. U kantini je siromašan, u kafiću najpametniji. U plitkoj vodi je duboko uman, u dubokoj zajedljiv. U šumi je škakljiv, na livadi opičen. Na vrhu nebodera je nezajažljiv, na ulici smotan. U autu je maštovit, na biciklu zločest. Za stolom je prepoznatljiv, u fotelji mršav. Na javnom nastupu je lijen, u posjeti rodbini žalostan. Na suncu je uvredljiv, na kiši raspamećen. Pred kavom je zamišljen, nad tanjurom juhe usamljen. U rudniku nije bio, a na plantažu s jagodama baš bi rado otišao. Tko je on? Gdje živi taj čovjek? Rado bismo ga upoznali. Baš sutra imamo vremena poslije ručka. Javite mu, neka dođe. Mora da je divan čovjek. Susjedima preglasan, svoj ženi pretih. Hvala. Hvala lijepa Miroslavu Kirinu. I evo polako bližimo se kraju, a kako sam ja Z po abecedi, uvijek sam zadnja, a i uzmem si to pravo da pročitam nekoliko stihova koji vas neće umoriti, to neće biti tih 5 minuta, ali evo, i uvijek se teško odlučim koje ću čitati. Dodir žudnje. Na svakom koraku stijena, nova sjena, svatko, netko i nitko. Čopori hijena, na svakom uglu prenapučeni zvuci mijena. U nosnicama miris daljine, dodir žudnje, oslobođene tišine. Zagrljeni. Rasute u šetnji, lelujave haljine, golišave jedrine, žudnje i predaje, eter pun soli, horizont tone u more, zagrljeni, nazdravljaju ljubavi, smiju se u lice tami. I jedna moja omiljena pjesma, jer se teško odlučim što ću čitati, pa evo jedna. Možda sam mogla. Možda sam mogla pomiriti svjetove, možda sam mogla dotaknuti nebo, možda sam mogla učiniti nešto, a ne samo gledati kako oblaci iznad mene prolaze. Možda sam mogla, a možda i nisam. Sve češće uviđam kako ništa i nigdje nisam. Nije mi svejedno, ali uglavnom nisam. Odustajem li i odlazim negdje daleko, negdje gdje me ima, negdje gdje me kao nema, negdje gdje ne treba pomiriti nikoga, negdje gdje je dobrota sveta,
negdje gdje je ljubav početak i kraj svijeta. Hvala. Hvala vam lijepa. I za kraj možemo se svi zajedno prepustiti čarobnom glasu i čarobnom muziciranju naše drage Sare Renar. Hvala vam svima na pažnji, na pažljivom praćenju i slušanju poezije. Hvala vam na svemu. Sara, izvoli. A od mene za kraj pjesma koja se zove Tišina. Prešuti se laž, na kraju ostaje riječi su slava Boga je lažina, riječi su slava ove nerezi šarene slike nasmješena lica i višak što mami izzove te uzgrije, sve što se priča je laž, samo tišina, sve što prešuti se laž, na kraju ostaje riječi su slava Boga je lažina, riječi su slava ove nerezi šarene slike nasmješena lica, samo tišina, sve što mami izzove te uzgrije, sve što se priča je laž, samo tišina, sve što prešuti se laž, na kraju ostaje samo tišina, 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 na kraju ostaje
samo laž. Hvala. Hvala lijepa Sari Renar, hvala svim pjesnicima, Darija Žilić, Davor Šalat, Branko Maleš, Zorica Radaković, Jasminka Domaš, Miroslav Kirin, hvala svima vama, sretno, u tišini, stvaramo dalje.